Bok, ja sam Valbona i danas ću vam napraviti piškota tortu sa jogurtom i šumskim voćem. Ovdje već imamo vrhnje za šlag koje smo prije toga pomiješali i sad ću dodati limunovu koricu i vanilin šećer. Zatim dodamo šećer u prahu. Evo, dodamo i jogurt. Nakon što smo sve pomiješali, rastopimo želatinu. I umiješamo u smjes. I opet pomiješamo. Piškote smo prije poslagali u kalup, tako da smo ih namočili u mlijeko i onda posložili donji dio i sa strane. Sad ćemo na to staviti kremu koju smo pripremili. Možemo i ovako, budući da je krema dosta tekuća. Stavimo pola kreme i pola ostavimo za drugi red. Na to posložimo šumsko voće. Isto tako posložimo pola voća i pola sačuvamo za gornji dio kolača. Sad na to opet posložimo red piškota koje umačimo u mlijeko. Koristimo i ove male dijelove, tako da u principu ispunimo cijelu posudu. Na to opet stavimo kremu. I na to stavimo ostatak voća. Umjesto smrznutog voća može se koristiti i svježe. Može to biti samo jagode ili miješano ostatak šumskog voća. Kad sve posložimo, kolač treba ostajati barem 2 sata u hladnjaku i nakon toga se može rezati. I kolač je gotov. I dobar tek!